Ćao svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Savi. Danas radimo piletinu na kupusu. Imam ovdje pola glavice kupusa, onako srednji. Imam dva crvena luka, jedna je veća glavica, jedna manja, dva jaja, vrhnje za kuhanje i bešamel sos. To mi je ostalo od prošlog recepta. Možda 100 ml. Tri bataka gdje sam stavila vodu, stavila sam vegetu i stavila sam jednu kašiku maslaca. Njih ću staviti odmah da se kuhaju, a luk i kupus ću izrezati na sitno. Ovako malo veću tavu, ako imate, ili širu, nasuću ulje i luk ću očistiti i izrezat ću ga, ja sam se zbunila, na ploške ili na kockice, kako vam je lakše. E sad ću i luk sam stavila malo da se prodim, sad dok mi izrežemo kupus. Nemojte na jaku temperaturu. E sad kad se luk ovako malo prodim stao, malo samo omekšao, dodat ću unutra kupus. Kupus sam izrezala, vidjeli ste, ne previše ono sitno kao za salat, ali eto, sitnije. I pustit ću lijepo da se to dinsa jedno 15 minuta. Onda ću dodati vegetu, su što želite i naravno češće ćete promiješati. I slobodno možete dodati, evo ja ću odmah dodavati malo vode pomalo. Evo ja ću odmah 100 ml vode. Evo, nakon 15 minuta, ljudi se kupu s prodljica. Sad ću dodati biber i so. I stavit ću malo još vegetu. Sve ćemo promiješati, pusti još jedno 5 minuta. Možete dodati i crvene paprike, malo mnogo bila od boje. I pustit ćemo još 5 minuta. Jel očekam da bude gotovo. Batak ste već skuhali. A za tih 5 minuta ovdje ću staviti dva jaja. Stavit ću ostatak ovog bešamel sosa. To mi je mrsko pravi baš za ovo i ne mora praviti. Mogu samo vrhnje za kuhanje staviti unutra. Možete staviti pala porcije, ono pisano obično. I stavit ću vrhnja jedno 150 ml. Posolit ću malo. I izmješati
ovamo ću pripremiti pepsiju, posudu koju ću peći. Vrijednu sam već uključila na 200, jer sam to rekla. I tepsiju ću samo malo namazati na svojcem dno i sa strane. Ovako, uzela sam ovaj cijeli komad lakšim namazom. Ovaj recept možete praviti i bez bataka. Može biti poslao neko jeo fino. E sada ću uzeti ovaj kupus i istrešću ovdje u posudu. Fino ćemo rasporediti. Batake ću isto izvaditi. Staviti od gore. Na ovu vodu ću još dodati vode i napraviti jednu lijepu juhicu. I sad ćemo preliti ovaj bešamel i jaja preko. I ostavit ćemo u rirnu da se to lijepo zapeče. Ovoga ručak je gotov. Malo za čas. 20 minuta sam pekla na 200. Znači samo toliko dok su se lijepo zapekle ova jaja i batak. Sad ćemo to lijepo izvati na tanjur. Dobili smo stvarno savršen ručak. Evo ga. Eto, dragi moji, od mene toliko za danas. Ako vam se svidio video, vi mi udarite lajkić, prijavite se na kanalčić i do sljedećeg videa. Puno pozdrava i svako dobro vam želim.